Posljednje dvije godine stanovnici Srdoća muku muče s nesnosnim smradom koji dopire s prostora skladišta tvrtke Rijeka Tank smještenog u samom centru naselja. Tvrtka je to koja se bavi gospodarenjem otpadom, odnosno sakupljanjem, prijevozom, skladištenjem te zbrinjavanjem opasnog i neopasnog otpada, a upravo je ovo posljednje, smatraju građani, uzrok njihovih tegoba. Radi se naime o strašno neugodnom mirisu koji izrazito smeta građane, ne samo da ih smeta, nego im čak i uzrokuje po njihovim iskazima nekakve zdravstvene probleme. I na temelju toga, na učestalim pritužbama građana, kao vijeće mjesnog odbora morali smo nešto poduzeti i sve te njihove pritužbe poslati nadležnim odjelima gradskih službi kako bi oni dalje mogli procesuirati problem. Nakon što su upućeni na inspektorat pri Ministarstvu zaštite okoliša, od grada je zatraženo mjerenje razine onečišćenosti zraka, što su ovi uz obrazloženje odbili. Vijeće mjesnog odbora Srdoći sazvalo je tada zbor građana. Na tom zboru građana donijeta je odluka da ćemo pisati peticiju da se tom zagađivaču obustavi djelovanje na ovom području i samim time poslati zahtjev da odjel urbanizma i zaštite okoliša pri gradu Rijeci takvu proceduru i pokrene. Sad smo u iščekivanju rezultata te procedure jer smo mi odradili sve što smo mogli i proslijedili smo sve zahtjeve i peticiju također u službu grada. Naime, prema riječima predsjednice, skladište tvrtke Rijeka Tank d.o.o. nalazi se na lokaciji na kojoj je po urbanističkom planu grada Rijeke isključivo dozvoljeno obavljanje gospodarske djelatnosti trgovine. Sve nade za to polažu u peticiju. Mislim da bi trebali slušati glas građana jer od nas polazi sve. Znači, ako građane se ne posluša i ne ide se za tim da oni dobiju podršku od struktura iz grada, onda mislim da to nije dobro. Pogotovo sad uskoro dolaze i izbori, a postavljam ja pitanje kao građanin što će biti ako se ne sluša glas naroda. Emisije plinova najčešće se osjete tijekom noći, pri čemu dolazi do jake iritacije dišnih puteva i očiju, a dugotrajna izloženost tome pojedinim je građanima, kako sami tvrde, uzrokovala i ozbiljnije zdravstvene probleme.